Dobrodošli u Pribojsku banju. Novo izgrađeni objekt na starom izvoru. Tri bazena, jedan na otvorenom i spa centar. Idealno mjesto i za vjerski turizam. Za smještaj ne morate lutati. Turistička organizacija Priboj 24 sata na usluzi. Raj za romantičnu dušu, lijek za bolesno tijelo. Zdravlje i ugođaj ne trebate tražiti van Sandžaka. Topla banjska voda i ljubazna usluga. Mjesto koje morate posjetiti.